Općina Lokve ima sve ono što bi jedna destinacija zanimljiva turistu trebala imati. Tu su jezera, spilje, biciklističke staze, muzeji, ugostiteljski objekti, smješani kapaciteti. No ipak nedostaje i za one avanturističkog duha željnih spavanja pod zvijezdama kamp. Mi kod Lokve vratili smo se na kartu turističku Hrvatske, tako i Gorskog Kotara. Trenutno nemamo niti jednog kampa. Imamo, ja to zovem povijesna priča, već 15 godina se pokušava vratiti jedan stari kamp koji još uvijek dan danas u svim kartama i posjećuju nas i dalje Nizozemci. To je ona čarobna formula je kako ne dobiti prostor nazad. To je država Hrvatska, je vlasnika, dala na upravljanje Hrvatskim šumama. Ne riješi li se ovo pitanje, općina će krenuti u izgradnju kampa na novoj lokaciji, koja bi trebala biti i na kudikamo atraktivnoj lokaciji uz Lokvarsko jezero. Ove godine po prvi puta smo na ovu lokaciju stavili tri pluteće plaže. Obogatili smo znači sadržaj na jezeru uz splav Čača koji inače plovi i svaki dan je tu. Lokvarskim jezerom vozi splav Čače kojem upravlja Ferdinand Crnković. Za 35 kuna možete sat vremena voziti se jezerom i upoznati njegove skrivene uvale, a interes za vožnju ne manjka. Baš nemam točnu evidenciju, ali primijeti se da je ove godine nešto pojačano, dosta više. Ima i stranaca nešto, ima i domaćih ljudi više nego ranijih godina. Pristup splavi još nije do kraja uređen, no i na tome se radi. Pristup je takav kakav je jer ovisi o variranju vode. Dosta. Voda varira, recimo sad smo u nekom srednjem nivou, ali zna biti gore više 10 metara i dole niže 10 metara. I onda je to teško napraviti neki pristup. Među kupačima u Lokvarskom jezeru zatekli smo jednu Filipinku koja prvi put boravi u Hrvatskoj. Bila sam na Korčuli, Dubrovniku i ovo je moj prvi dolazak u Rijeku i obilazimo okolna mjesta. Sviđa mi se, zanimljivo je. Voda jezera je ugodna za kupanje. Uskoro se vraćam na Filipine, godišnji završava, ali bilo mi je jako lijepo u Hrvatskoj. Boravila sam ovdje 2 tjedna. Zanimalo nas je što je se posebno svidjelo u Hrvatskoj. Prekrasna priroda, šetnja risnjakom i ovo jezero je jedno od mojih ljepših doživljaja. Obogaćena ponuda donijela je i prve rezultate. Lokvarsko jezero bilo je i mjesto snimanja filma, pa su i tih dana smješeni kapaciteti svi bili popunjeni filmašima. Ove nedjelje Lokve su domaćin jedinstvenom glazbenom doživljaju. Izvođači na koncertu, znači Goranka i Marin Tuhtan, znači bračni par, tenor i sopran, uz pratnju i solističkog pijaniste Filipa Faka, koji je rodom iz Lokava, koji je sada nedavno nastupio sa simfoničarima. VIP gost, znači, bit će Boris Martinović, bas bariton svjetski i Mojica Bedenik iz Radovljice pokraj Bleda. Predviđena je posebna vizualna kulisa, a u slučaju lošeg vremena opera na jezeru odgodit će se za 7 dana.